Oklahoma. Očakujemo njegovija top. Na čemu nam idu te stvari to dorče? Prilijepo ne smajte i razajme gospodine i gospoda. To dorče. Prvoda distancija 20 metra, na kupinicu da je fakt površena na gumate. Prvo za Stojan. I второ to je fakt. Treto to Sisto. Prvoda distancija i 4 uvrštene, očekujemo vreme da nas prijatelj Dorčev. Секунди и 50 стотни. Аплодисменти за Стоян Тодорчев. Първо време в тази дисциплина.